Na dobro nam došao Božić i sveto porođenje Isusovo. Dragi župljani i prijatelji, draga djeco, noćas se rodio mali Bog, spasitelj svijeta. Istinska radost Božića je u susretu s Isusom ove svete noći. Budite radosni. Dopustite da dijete Isus svojom nježnošću i ljubavlju uđe u vaša srca. Mi, djeca naše župe, ministranti, pjevači i svirači malog zbora, željeli smo s vama radosno i što svečanije proslaviti Isusa i njegovo rođenje. Uljepšati svima Božić. Pripremili smo vam kratki igrokaz i čestitku. Ispričat ćemo vam događaj koji se zbiva svake godine u ovoj svetoj božićnoj noći. Prije više od 2000 godina na dalekom istoku u Betlehemskoj dolini dogodila se najposljednja noć. Blažena i sveta noć neizmjerne Božje ljubavi prema nama. Divna i sveta noć Božjeg pohoda svijetu. Što se ove noći dogodilo? Evo glasnika, on će nam reći. Slušajte što ću reći svima. Istina je jedna, iz Betlehema stiže. Rodilo se dijete, naš dugo očekivani Mesija. Rodio se Isus od Marije Djevice, da mir i spasenje donese do nakraj svijeta. Gospodin s vama, dobri pastiri. Noćas se na mome krilu rodio spasitelj svijeta. Radujte se, Bog je s nama. Ovo božansko dijete donosi svjetlost koja pobjeđuje tamu svijeta.
želi obasjati svako srce i pobijediti tugu i tamu svakoga srca. Maleni Isus želi zagledati cijeli svijet. Nek posebno noćas blagoslovi sve. Nek uđe srca svakog od vas. Podario vam mir i radost. Noćas smo Isuse saznali zavde, kad su nam anđeli došli. Zato smo željni blizine Tvoje, odmah u štalicu pošli. Malen sam Isuse i željan jako da blagi pogled Tvoj gledam. Siromaštvo Tvoje moje je blago i ni zašto na svijetu te ne dam. Htio bi Isuse dara Ti dati, ali ništa nije moje, čuvat ću za Te maleno srce svoje. Želja je moja da budem kao i Ti, da se radost lice mi krasi. Poštenje blista i srca mi čista, moj najbolji prijatelj da si. No nisu samo pastiri došli k malenom Isusu. S istoka, iz dalekih zemalja, dolaze 3 velika mudraca, tražeći novorođenog kralja. Vidjevši na nebu njegovu zvijezdu, radosni su ga krenuli tražiti. Došavši do mjesta gdje je maleno sveto dijete, obrdovaše se radošću veoma velikom. Padnu linčice na koljena i poklone se Isusu. Isuse, Ti si kraj svih ljudi svijeta, od srca Ti poklanjam zlato. Isuse, Ti si naš spasitelj, rodio si se kao čovjek radi svih nas. Zahvaljujem Ti, poklanjam Ti smirnu. Isuse, Ti si naš Bog i Gospodin, klanjam Ti se cijelim bićem svojim i poklanjam Ti tamjan. Draga djeco, i vi dobri ljudi, pamtite poruku Bogu. Isus je za vas postao griješnik. Dajte mu srce i dušu svoju. Tako će i oni koji vas vide postati bližnji njega. I sva će zemlja radošću i mirom disat gledajući Isusa u svijetu. Božić je tu, on kuca na svako srce. Blagdan je Božje ljubavi, dobrote i mira. Radost, molitva i zahvalnost neka vam bude posebno noćas u vašem srcu. Ponesite Isusa svoje obitelji, bližnjima i potrebitima. Čestitamo svima, blagosloven nas i čuva naš novorođeni Spasitelj.